safari, na jeziku Masaja znači putovati. Tako smo i mi krenuli na safari prema krateru Ngorongoro u samo srce zemlje Masaja. Upravo izoliranost ovog mjesta sačuvala je plemensku tradiciju od nadolazećih promjena. Ovdje život teče kao da se ništa ne događa, ali to je samo prividan mir. Masaji su se zapravo našli na raskrižju svog safarija. Veliki dio njih napušta tradicionalan način života i odlazi u velike gradove, u potragu za boljim životom. Masaji su jedno od najdominantnijih plemena istočne Afrike. Kao nomadi, oduvijek su lutali za svojim stadima. No danas, nažalost, i oni plaćaju cijenu napretka. Umjesto ovih beskrajnih dolina, poput ove u krateru Ngorongoro, oni odlaze u velike gradove u potrazi za poslom. Umjesto brige o stadima, o pitkoj vodi, o pašnjacima, oni čuvaju parkirališta i urbane vile. Prešli smo više od 1000 km kako bismo došli do našeg misionara Tomislava Mesića. Jedva smo ga pronašli. On živi s Masajima već 15 godina i najbolji je svjedok promjena koje se zbivaju na ovom i još neotkrivenom mjestu. Zanimalo nas je kakvi su Masaji. Po mom iskustvu, dobro, oni će ako vide bijelca pokušati što više od njega izvući, što ih ne krivim, ali u jednu ruku mi kao bijelci smo ih i doveli u ovu situaciju, znači radi zaštite životinja, njima ne damo ovo i ono. Ali ako te prihvata, ako vide da si ti za njih, ako ne želiš njih samo iskoristiti, oni onda daju sve. Evo recimo primjer, nekoliko puta kad smo išli po tim selima, kad sam spavao po selima, dobro, njihovo selce, njihova kuća je kao naša recimo koliba, ili evo, u primjeru u hrvatskom, znači nekom smislu, jednoosobni stan. I ja kad bi došao u to selo, ta obitelj bi izašla iz te kolibe i ja bi imao kolibu dok god sam tamo. Znači, to ni u Hrvatskoj ne znam da bi neko ono, dao svoj stan i on otišao kod susjeda živjeti, a da svećenik ili gost bude u njihovoj kući. Znači plemeniti? Plemeniti, ako vidi da si ti prema njima, ako vidi da ti hoćeš na neki način prevariti ili nekako dobiti od njih dobiti, onda će i one isto tako ponašati. Masaja ima oko milijun, ali ih je nemoguće prebrojati jer su nomadski narod, ponosan i samodostatan, koji je svoje bogatstvo mjerio u kravama. Tisućama godina nitko nije mogao posjedovati zemlju. Zelena trava i pitka voda pripadale su svima. Mabadiliko ni mengi, kasabu mimi tangu nilimkuta baba, kwanza ya likuwa na wanawake watatu. Kwa hiyo, katika ile mfumo wao sasa, wakua wanawake wengi, sisi hatukuona kwamba ni nzuri. Sasa hivi kwanza mabadiliko haya mazuri kidogo, watu wanaanza kuona mbali na wanaanza kuwa wake wachache kwa sababu kutokuwa na lishe ya kutosha na mifugo za kutosha. Na sisi kwa matarajio yetu kwamba tukipata labda mahitaji ya kutosha, lazima tutakuwa na mabadiliko kwa sababu hata katika hali ya ujenzi tutajenga nyumba ya nzuri. Alafu pia na katika lishe, kwa sababu kwa sasa hivi katika lishe watu wanakula milo miwili tu ya asubuhi na ya jioni. Masajska poslovica kaže, za uništenje kuće potreban je dan, za gradnju nove godina, za promjene života potrebne su generacije. Nažalost, u ovim mirnim dolinama u kojima se život nije mijenjao stoljećima, samo jedna politička odluka u jednom danu može promijeniti život generacijama Masaja. Ovdje žive od, još uvijek od znači sad svojih ovaca krava kojih recimo ovdje u ovom dijelu župe ima bar 1000 obitelji ili više, što znači 8-90 tisuća ljudi koji nemaju više ni krava ni ovaca, nego onda ako imaju tu jednu oni će je prodati, kupit će nešto kukuruza i onda će ujutro piti juhu od tog kukuruznog brašna s malo mlijeka i naveče će jesti
panonski žganc. Znači, podne ništa, samo ujutro ta juha i najveće žganc. Što se tradicije tiče, ono od čega Masaji ne odustaju je njihov tradicionalni napitak, asarge. Zanimljiva kombinacija mlijeka i krvi. Asarge se ipak pije samo u posebnim prigodama jer krava je sve manje, a ljudi sve više. Nekada se pio za gladnih vremena, krvi i mlijeko mogu biti dobra okrepa. Imali smo priliku isprobati taj poseban šejk. Da bi ide izbro. Ovo je asarge, tradicionalni Masaje napitak. Pravi se od krvi i od mlijeka. Nekada se koristio kad bi bila velika glad. Danas puno rijeđe, zato što je ljudi puno više, a krava i stoke sve manje i manje. Evo ću sad pokušati provati taj napitak. Okus uopće nije loš. Topao, dominira mlijeko, ovako krv se osjeti samo u tragovima. Iznenađujuće dobro. Strašno izgleda. Ne boj se. Da, krv se osjeti minimalno. Jako dobro. Ali izgled zastrašuje.